Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u prvu u nizu emisija sučeljavanja uoči parlamentarnih izbora koji nas očekuju za 2 tjedna. Danas ćemo vam predstaviti programe kandidata, stranaka i koalicija iz 7. izborne jedinice koja obuhvaća područje od Gorskog kotara preko Karlovca pa sve do južnog dijela grada Zagreba. Dejan Golubić, Nacionalni demokrati, dođete li na vlast, budete li participirali u vlasti, prvi potezi su? Evo, prvo bih rekao da smo mi jedna mlada stranka koja je nastala 2009. godine, uglavnom okružena s mladim ljudima, puna mladih ljudi, školovanih ljudi, koji jednostavno imaju želju nešto promijeniti u našem društvu i državi. Znači, mi smo se dovoljno nagledali u zadnjih 21 godinu iste politike koje su provodili HDZ i SDP sa svojim koalicijskim partnerima. Naš program zasniva se na ponovnom pokretanju gospodarstva, na sankcioniranju svih onih koji su ovu zemlju pokrali i opljačkali i na zamrzavanju trenutnih pregovora s Europskom unijom. Naime, mi smatramo da je u zadnjih 21 godinu Hrvatska u potpunosti devastirana i uništena. To jest, vodeće stranke koje su nas vodile zajedno sa svojim partnerima nisu radili ništa u korist naše zemlje i svoga naroda, već su se više manje borili za interes vlastitog džepa. I sada vidimo gdje nas je to zapravo i dovelo. Dakle, kada bi mi došli na vlast nekim čudom, kako bi se reklo, na trenutku mi smo svjesni da smo mi mala politička stranka, ali vjerujemo da možemo napraviti jedno iznenađenje na ovim izborima i dobiti barem nekoliko saborskih zastupnika. Mi bi zapravo prvo počeli program sa sankcioniranjem svih onih koji su ovu zemlju opljačkali i uništili, a zatim bi sa tim istim novcima koji bi vratili pokrenuli ponovno hrvatsko gospodarstvo i zaposlili ljude. Slažemo se isto, decentralizacija Hrvatske, regionalizacija je zapravo jedino rješenje, jer svaka regija zapravo bi po našem programu mogla pokrivati svoje troškove. Djelomično, činjenica je da je Hrvatska jedna od rijetkih zemalja u svijetu u kojoj građani imaju veliku imovinu u svom vlasništvu, to je da svako od nas posjeduje svoj stan ili svoju kuću. Znači, na prvu nekretninu definitivno ne porez na imovinu, ali na svaku sljedeću nekretninu definitivno da. To je više manje porez na luksuz. Oni koji imaju više kuća, više stanova ili veću imovinu, njima porez da, ostalima ne. Mi smo za jedan odlučan rez, to je za onaj 1% ljudi koji je opljačkao ovu državu 20 godina. To su naši političari koji su vodili ili sudjelovali u vlasti u zadnjih 20 godina. To su ratni profiteri koji su svoju imovinu stekli tokom ratnih godina i to su svi oni koji su sudjelovali u privatizaciji koja se dogodila na nelegalan način u našoj državi. Znači, kada bi se povukla crta i kada bi se ti 1% ljudi sankcioniralo, to jest kada bi oni morali dokazati kako su stegli svoju imovinu, mi smo uvjereni da bi njihova imovina zapravo završila u državnom proračunu i da bi to bilo dovoljno novca da se sve ostalo vrati i da se gospodarstvo ponovno pokrene. Naime, kod nas drugih nema povlaštenih, neki pričaju o povlaštenim mirovinama. Nema povlaštenih mirovina, nema povlaštenih plaća. U Hrvatskoj svaki hrvatski građanin može i mora imati minimalno 1000 eura svoju prosječnu plaću. Današnjem predsjedniku ne, ali općenito da. Dakle, Sabor bi trebao biti samo savjetodavno tijelo koje zapravo daje svoje prijedloge predsjedniku koji na kraju može donositi većinu odluka, zato što mi smo se našli u takvoj krizi da drugačije rješenja za izlaz nema. Obzirom da smo mi turistička zemlja, rad nedjeljom definitivno treba biti odluka poduzetnika, ali radnici koji rade nedjeljom treba biti 50% više plaće nego običnim danima i trebaju sami odlučiti da li žele raditi nedjeljom ili ne. Nacionalni demokrati imaju u svom programu ne ulazak u Europsku uniju. Dakle, mi smo svog osnutka 2009. protiv ulaska u Europsku uniju zato što smatramo da nam ona u ovome trenutku ne može donijeti ništa pozitivno. Naime, ulaskom u Europsku uniju osigurali bi se HDZ i SDP, to jest njihovi vodeći ljudi koji su pokrali imovinu i kojima se tada više ne bi moglo suditi. A nas ostali bi učinili kao roblje stranom kapitalu. Većina naroda u Hrvatskoj, 99% naroda bi se trebalo zapravo zalagati protiv ulaska. Možda jednoga dana mi steknemo uvjete, izgradimo svoje gospodarstvo i postanemo zemljom koja bi mogla biti ravnopravna članica europskim zemljama, ali danas to vrijeme nije. Nacionalni demokrati? Protiv koncesije, jer nam autoceste donose veliku količinu novca državnom proračunu. S druge strane, bojim se da je dio već dan u koncesiji u francuskoj firmi, znači to je dio Zagreb autoputa Zagreb-Krapina.